2025. nije bila samo godina. Bila je puna večeri koje smo dijelili. Priča koje su nas nasmijale, dirnule, iznenadile. Čekaj, koji ti je datum rođenja? Mislim da to manje biti. Godina u kojoj smo navijali, plakali. Nema više se što čekati. Ono šupa! Bravo Ivane! Binđali do kasno u noć. Zajedno, ovdje, gdje smo željeli.